Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati o intimi i o vrstama intime. Naime, ovo se nametnulo kao potrebna tema zato što, nažalost, u toksičnim odnosima nama suštinski manjka intima. Jel? Međutim, šta bi bila ta intima i koji su sve oblici, koje su manifestacije intime, imam potrebu danas malo elaborirati s vama. Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite. Svakako se pretplatite na moj kanal, čitajte obavijesti, ostavite komentare i odslušajte reklame. Znači, idemo mi na temu intima. Znači, šta bi bila intima? Intima je taj neki osjećaj bliskosti. Znači, mi smo intimni, znači mi smo bliski, mi imamo taj osjećaj, gledajte riječ, mi imamo taj osjećaj blizine sa drugom osobom. Na koji način mi možemo biti intimni, ostvariti taj osjećaj intime? Tako što mi sa tom osobom dijelimo povjerenje, mi imamo povjerenje u tu osobu. Znači, baza intime je povjerenje. Međutim, povjerenje nije sve. Povjerenje je nužno i bez povjerenja nema intime. Međutim, uz povjerenje za intimu je nužan rad na odnosu i nužan je rad na građenju te intime. Znači, intima nije nešto što dolazi samo po sebi i intima nije nešto što je samo po sebi razumljivo. Intima je nešto što ljudi grade između sebe svjesnom odlukom i voljnim radom obostrano. Sve što imam potrebu to naglasiti, zato što ako govorimo o narcisima, oni prije svega nemaju povjerenja u ljude. Vi kad razgovarate s narcisima, oni su uvijek sumnjičavi, oni uvijek gledaju kroz prizmu, znači, hoće li me ta osoba prevariti i na koji način. Ali to je zato što su oni takvi. Znači, oni nisu sposobni dati bazu i razlog za povjerenje u njih. I osim toga, oni nisu spremni raditi na odnosu i raditi na građenju intime. Imam potrebu to reći zato što sa narcisima ne postoji istinska intima. Oni ju znaju hiniti jer su vješti manipulatori. Oni znaju u vas staviti ideju da je u vašem odnosu zavidna razina intime, međutim ona nije stvarna. Tako da, i to je u biti ona suštinska manjkavost odnosa s narcisima i općenito ljudi iz klastera B. Narcisi znači nemaju ni jedno. U narcisima nema povjerenja i u narcisima nema volje i želje i te neke inicijative za rad na odnosu i na građenju intime. Kada smo to nekako definirali, ma koliko bolno i zapravo nepovoljno bilo, idemo sad vidjeti koje su vrste intime. Jel? Možda najbitnija, možda, mada sve su po meni jednako bitne i mislim da nije zanemariv ni jedan oblik intime, međutim, intima koju možda je najveća potreba definirati je ona emotivna intima. Emotivna intima je znači intima u sferi emocija i nje nema bez poštovanja, znači bez tog uzajamnog poštovanja i uvažavanja dvije osobe, nema je bez empatije. Znači, emotivna intima bi značila empatija, znači mogućnost razumijevanja i osjećaja onoga što druga osoba osjeća. Znači, mogućnost uživljavanja u osjećaje druge osobe. Također, emotivna intima podrazumijeva komunikaciju, podrazumijeva povjerenje, znači bez povjerenja je nema, i podrazumijeva
spremnost na ranjivost. Znači, mi ako nismo spremni otkriti svoje mjesta na kojima smo ranjivi, mi ne možemo ostvariti emotivnu intimu. A kada otkrijemo sve ono u čemu smo ranjivi, mi zapravo bivamo u potpunosti otvoreni za emotivnu intimu i time mi stvaramo spone koje u suprotnom ne bismo mogli stvoriti. Fizička intima se odnosi, jel, na, znači na tjelesnu intimu, ona se odnosi na stvarnu fizičku blizinu, znači na dodir, na zagrljaje, držanje za ruke. To su jako lijepi momenti. Jer pazite, mi kao sisavci, mi smo vrlo taktilni. Veliko je dopustiti nekome da nam bude blizu, da nas može dotaknuti, da nas može zagrliti, da nas može nježno dodirivati i to ne, to, rijetki su ljudi s kojima to, jel, činimo. Rijetki su ljudi s kojima podijelimo svoju senzualnost i svoju seksualnost, a to su, jel, svi aspekti fizičke, znači tjelesne intime. Znači, i ako spominjemo seksualnost, znači to je jako bitno pitanje granica. Seksualnost je dijeljenje koliko tjelesne, fizičke intime, ali prepletene sa emotivnom intimom. I kao takva seksualnost predstavlja jedan vrhunac emotivno fizičkog spoja dvije osobe. I upravo to je ono što je veličanstveno. Znači, ona nije limitirana na samo fizičku intimu. I to je nešto u čemu, nažalost, jako često griješimo kada ograničavamo seksualnost na samo tjelesni doživljaj, jer ona nije samo to, jel? Tako da i to valja imati na umu. Osim, znači, emotivne i fizičke, mi imamo duhovnu intimu. Duhovna intima se odnosi na naš unutarnji svijet, znači na onu mogućnost podijeliti naše unutarnje svjetove, naše vrijednosti, naše ideje etike, morala sa drugom osobom i neko razumijevanje na toj razini, uvažavanje na toj razini. Znači, naše ideje o vjeri, višoj sili koja upravlja ovim svijetom i svime, jel, što nam je poznato i što nam je pojmljivo, naš pristup o molitvi i naš pristup onome što vjerujemo. Kada ovo možemo podijeliti sa drugom osobom, mi tu govorimo o duhovnoj intimi. Također postoji intelektualna intima. Ona se odnosi na razgovor, ona se odnosi na tu neku mentalnu stimulaciju, na neku kvalitetnu debatu, razmjenu mišljenja, prikaz uvjerenja, introspekciju, neke naše kreativne napore i neku našu intelektualnu znatiželju. Znači, mi možemo s ljudima biti intelektualno iznimno intimni, a da pritom ne dijelimo možda iste vrijednosti, što je duhovna intima. Međutim, mi se uvažavamo, jel, na toj razini. Tako da, intelektualna intima je, mislim, iznimno, iznimno bitna za razvoj odnosa među ljudima i intelektualno intimni mi možemo razviti jako kvalitetne, stimulativne odnose, jel? I također imamo iskustvenu intimu, ona je dio, jel, naših partnerskih odnosa, ali ne samo njih. Iskustvena intima se upravo odnosi na dijeljenje iskustava. Ona je jako, jako moćna. Znači, ona se odnosi na, znate, ljudi s kojima ste studirali. Nekako s njima imate onu neku razinu bliskosti koju nemate sa drugim ljudima.
Ali to je zato što ste podijelili to neko iskustvo, možda života u drugom gradu, u drugoj državi, nekih novih životnih momenata koje niste imali prije. Dijeljenje iskustava novih stvari, novih doživljaja. Znači, iskustvena intima se uvijek odnosi na iskustva koja podijelimo sa drugim ljudima. Što su ta iskustva specifičnija, intima je dublja. Zato se kažem, referiram na možda iskustvo ljudi sa kojima smo studirali, ali također se odnosi i na iskustva, znači ljudi s kojima smo putovali, ljudi koji su iskusili neka ekstremna iskustva. Recimo, vi kad pričate sa pomorcima, oni uvijek imaju jedan sasvim drukčiji ton kada govore, jel, o kolegama s broda. Jel? Zašto? Zato što je to jedno vrlo specifično iskustvo koje je nemoguće ostvariti na nekom drugom mjestu. Iskustvena intima zapravo se odnosi na bliskost dijeljenja iskustava, na bliskost neke životne rutine, na bliskost kroz neku spontanost, kroz neke avanture, kroz neke pustolovine koje smo doživjeli i podijelili, bilo našim odabirom, a bilo kao rezultat okolnosti sa ljudima, i ta iskustva su nas s tim ljudima povezala, jer su ona stvarna, doživljena i ona su realitet. Evo, znači, to su neke vrste intime koje mi možemo ostvariti sa ljudima. Znači, ono što možda želim da vam ostane jeste da je baza intime povjerenje. Međutim, intima je nešto što mi gradimo aktivnim i voljnim radom. Intima može biti emotivna, može biti fizička i tjelesna, duhovna, intelektualna i iskustvena. Sve su moćne i sve nas povezuju s ljudima na jedan vrlo specifičan način u svojoj domeni. Tako da njegujte intimu, radite na njoj, jer kvaliteta našeg života u biti ovisi o kvaliteti odnosa sa ljudima koje imamo, a što smo intimniji sa ljudima sa kojima smo u odnosima, utoliko su ti odnosi kvalitetniji. A to je ono što vam ja želim, kvalitetne odnose i puno dobrog života. Puno hvala na ovom razgovoru, hvala vam što me pratite, iskomentirajte, podijelite svoje iskustva, a do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!